Poštovani gledatelji, dobra večer. Ja sam Elvira Gašparović i gledate vijesti Mreža TV Zagreb. Zastupnici Mosta u Gradskoj skupštini održali su konferenciju za medije uoči 12. sjednice. Na dnevnom redu naći će se 19 točaka, a tema na koju su zastupnici Mosta skrenuli pozornost dječja je bolnica Srebrnjak, odnosno mogućnost da se odgodi projekt izgradnje novog centra bolnice. Grad Zagreb razmatra mogućnost da se projekt izgradnje novog centra dječje bolnice Srebrnjak odgodi za sljedeću europsku perspektivu, kako ukupan teret od 430 milijuna kuna zbog neizvršenja obaveza ne bi pao na teret grada. Ta tema zaintrigirala je i gradske zastupnike Mosta. Mišljenja su kako se taj projekt što prije treba realizirati. Ako se Tomislav Tomašević odluči za varijantu A, Grad Zagreb, Hrvatska i Europa imat će najmoderniju dječju bolnicu. Ako se Tomislav Tomašević odluči za varijantu B, Grad Zagreb imat će najskuplju građevinsku jamu. Odluka je na Tomislavu Tomaševiću. Dakle, Tomislav Tomašević po pitanju bolnice Srebrnjak pokazat će koliko mu je stalo do grada Zagreba, do građana grada Zagreba, do djece u Republici Hrvatskoj. Goluža naglasio da ako se projekt ne realizira, gradonačelnik čini zločin. Pozvao je stoga prvog čovjeka grada da učini sve što je u njegovoj moći da se projekt realizira. Točka na koju su se Mostovci također osvrnuli je i prijedlog programa za mlade grada Zagreba od 2022. do 2025. godine. Radi se zapravo o jednom dokumentu u kojem se definiraju nekakvi strateški ciljevi, dakle samo osnovni strateški ciljevi, na temelju koji, kad se jednom donesu u Gradskoj skupštini grada Zagreba, bi gradonačelnik, dakle svojevoljno, samom odlukom, mogao dalje donositi temeljitu razradu istih ciljeva, konkretne mjere, tako da više ne mora, nakon što jednom se ovo usvoji u skupštini, za bilo što od toga tražiti suglasnost Gradske skupštine. Marković je pozvao gradonačelnika da objasni građanima zašto se takav prijedlog donosi. Zastupnici Mosta mišljenja su kako Zagreb ovakvim politikama neće postati grad za mlade, već će postati grad po mjeri gradonačelnika i njegovih ekstremista. Definitivno je da gradom Zagrebom upravljaju ljudi koji ne znaju, ljudi koji nisu kadri prihvatiti pomoć onih koji znaju i bojimo se da bi nastavak ovakve politike mogao dovesti do potpunog paraliziranja grada Zagreba. 12. po redu sjednica Gradske skupštine bit će ovog četvrtka, a kako će ona izgledati, preostaje nam vidjeti. Na jesen će zainteresirani mladi grada Slunja moći pohađati i glazbenu školu, a zanimanje su pokazale i općine Cetingrad i Rakovica. Omogućit će to odjel te škole iz Karlovca, a radit će se u prostorima osnovne škole Slunj. Promotivnim koncertom Karlovačke glazbene škole održanim u Slunju najavljen je početak rada njezina odjela u tom gradu. Karlovački gudački orkestri nastupili su u Slunjskoj osnovnoj školi gdje će djelovati i glazbena škola. Ankete su pokazale da već sada želi glazbeno obrazovanje 100-tinjak mladih Slunjana, a zanimanje postoji i u susjednim općinama Cetingradu i Rakovici. Zahvaljujući i težnjama Slunjana i roditelja i dječice koja su se u anketama prije par mjeseci jasno izjasnila, oko 80 učenika je reklo da ima želju, znači naš je zadatak bio zajednički i sa glazbenom školom, sa ravnateljicom i sa županijom i sa našim osnovnim školama napraviti ovakvu snažnu inicijativu. I evo, uspjeli smo, znači naše ministarstvo je odobrilo i jesen je prvi korak u kojem
krećemo sa našom glazbenom školom, a vidjeli smo i danas kako su naša djeca reagirala, kakav su interes iskazala. Nadamo se evo da će jesen biti novi glazbeni vremeplov za Slunj. A mi smo u Slunj već jako dugo godina željeli doći, sad je napokon se ta želja ostvarila zahvaljujući vašoj lokalnoj zajednici, prije svega gradonačelnici gospođi Puškarić, naše Karlovačke župani kao osnivaču i naravno glazbene škole Karlovac. Mi smo odlučili imati 5 instrumenata, kao što sam nabrojala, harmoniku, klavir, gitaru i violinu i udarajke za početak. To je ono što je odobrilo ministarstvo, a dalje ćemo vidjeti. Dakle, 5 profesora sigurno dolazi na jesen u Slunj. Slunjska osnovna škola ima sve prostorne uvjete za rad odjela Karlovačke glazbene škole. Rješavat će se i pitanje nabave glazbenih instrumenata. Nadamo se kako planovi idu u pravcu jeseni da bi u 9. mjesecu krenula glazbena škola u Slunju, dakle područni odjel iz glazbene škole iz Karlovca. Inicijativa je pokrenula od nas prije 10 godina, tad nije bilo sluha od strane politike lokalne, nije bilo mogućnosti neki drugi, a evo sad je očito sazrelo vrijeme da se područni odjel ovdje oformi u našoj školi. Zanimanje za glazbeno obrazovanje u Slunju postoji odavna. Zato i ne čudi da i sada nekoliko učenika putuje u Karlovac kako bi pohađali glazbenu školu i učili svirati. Već 6 godina pohađam glazbenu školu Karlovac i stvarno sam zadovoljan tom glazbenom školom. Puno toga mi je u životu pružila i svima tko ima mogućnosti se prijaviti u glazbenu školu Karlovac, to preporučujem. Pa ja bih htjela svirati klavir i svidjelo mi se kako su se oni lijepo uskladili, kako su odabrali i odlučili su doći baš u našu školu. Pa ja mislim da je to super, zato jer će se djeca moći baviti sa glazbom i uglavnom super će biti. Slunjska glazbena škola počinje s radom na jesen kada i redovita osnovna škola. Slijedi pregled kratkih vijesti. Prema riječima državnog tajnika Središnjeg državnog ureda za obnovu i stambeno zbrinjavanje, trenutno su sa 16 izvođača potpisani ugovori za izgradnju 264 zamjenske kuće na potresom pogođenoj Banovini. U ovom trenutku radovi su započeti na 53 zamjenske obiteljske kuće. U ovom trenutku 20 je u zgradnji i 33 u pripremi radova. Za 66 obiteljskih kuća vlasnici su potpisali ugovore sa našim središnjim državnim uredom, odabrali kuće, dodijeljene su izvođačima i prilagodbama projekta geomehanika i za ostalih 13 kreće i sa ministarstvom dalje se izdaje odluke. Pratimo sve, tako da očekujemo do kraja 8. mjeseca više od 200 obiteljskih kuća u izgradnji. Do kraja ljeta planira se završiti postupak javne nabave za 500 kuća i uvoditi izvoditelje u posao. Inače, Ured Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine u Petrinji do sad je zaprimio 3433 zahtjeva za obnovu, Ured u Sisku 1207 te Ured u Glini 860, ukupno 9568 zahtjeva. Za ostvarivanje prava na konstrukcijsku obnovu u Sisačko-moslavačkoj županiji zaprimljeno je 647 zahtjeva te 7509 zahtjeva za nekonstrukcijsku obnovu. Iz Ministarstva obrazovanja stigle su dobre vijesti. Gimnazija ostaje u Križu. Podsjetimo, sredinom travnja bilo je najavljeno da srednja škola Ivan Švear Ivanić Grad sljedeće školske godine neće moći upisati novu generaciju gimnazijalaca na svojoj izdvojenoj lokaciji u Križu. Vijest je to koja je uzrujala ne samo političke čelnike, nego i sve mještane općine Križ, bivše, sadašnje i buduće gimnazijalce i obrazovnu zajednicu. Sretni smo što smo uspjeli u svojoj inicijativi. Zahvaljujem se i koristim prilikom svim potpisnicima peticije, dakle i ravnateljici osnovne škole, svim onim ljudima koji su doprinijeli da na neki način dignemo glas i da smo doprinijeli time da evo gimnazija u Križu opstane. Napori da do gašenja gimnazije ne dođe išli su iz više smjerova, intenzivnim političkim i medijskim istupima, potpisivanjem peticije i brojnim primjedbama u e-savjetovanju. Sve to urodilo je plodom i gimnazija koja ima tradiciju gotovo 60 godina ostaje u Križu.
Na raspisani natječaj Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade, a koji se odnosio na financiranje potreba rada vrtića, javio se i grad Novska. Na tom natječaju Novska je prijavila program koji se odnosio na gradski vrtić Radost. Središnji državni ured za demografiju i mlade novljansku prijavu odlučio je podupriti s iznosom od 247.000 kuna. Ugovor o dobivanju tih sredstava s državnom tajnicom Željkom Josić potpisao je Siniša Kesić, zamjenik gradonačelnika Novske koji obnaša dužnost gradonačelnika. Jasmina Radojčić više nije ravnateljica Doma za starije osobe Bjelovar. Naime, kako neslužbeno doznajemo, Radojčić je na vlastiti zahtjev razriješena dužnosti ravnateljice tog doma, ustanove koju je vodila posljednje gotovo 3 godine. Podsjetimo, na tu je funkciju došla s mjesta županijske pročelnice za zdravstvo i socijalu dok je župan bio Damir Bajs, a prije toga je bila ravnateljica Doma za odrasle osobe Bjelovar. Treba reći kako će do raspisivanja natječaja za čelnu osobu te ustanove voditi Marija Šola. Općina Velika Ludina od ove godine ponovno će dan općine obilježavati krajem rujna, točnije 29. rujna, kada se obilježava blagdan Svetog Mihaela Arkanđela, zaštitnika župe Ludina. Podsjetimo, Vijeće Velike Ludine je prije 10 godina, dakle 2012. izmijenilo statut općine te odlučilo da se dan općine obilježava 1. rujna. U znak podrške lokalnim voćarima i njihove manifestacije Jabuka Crvenika, kojom počinje berba jabuka na velikoludinskom području. Unatoč tome, većina stanovnika općine svoje vrijeme kao njen dan smatralo miholje, pa je velikoludinsko vijeće ponovno izmijenilo statut općine, te kao njen dan propisala miholje, to jest 29. rujan. Prije sam govorio kako su nam grad i županija mama i tata u financijskom smislu, a sada grad je ostao tata, a županija bi nam mogla postati svekrva. Poručio je to prilikom predstavljanja novouređenog dnevnog boravka za umirovljenike predsjednik Bjelovarske matice umirovljenika. Bez ovog bi prostora dani prolazili polako i neispunjeno, poručio je dio bjelovarskih umirovljenika koji će se u novouređenom dnevnom boravku moći družiti, koristiti internet, igrati društvene igre ili se pak priključiti pjevačkom zboru i orkestru. Ove godine je 25 godina od postojanja Matice umirovljenika. Dobili smo krasan poklon što se tiče ovoga. Znači, obnovljen nam je prostor, klimatiziran, uređen je i sanitarni čvor za invalide, što do sad nismo imali. Znači, da mogu invalidi isto participirati tu u našem prostoru. A prostor je predviđen da se družimo, mi nismo socijalna ustanova, ali možemo psihološki pomagati da se ljudi dođu tu podružiti. Iako zvuči idilično, skrivaju se tu i određeni problemi. I to kako se čini na relaciji između umirovljenika i Bjelovarsko-bilogorske županije koju posljednjih gotovo godinu dana vodi HDZ-ov Marko Marušić. Ja sam znao prije komentirati da su nam grad i županija mama i tata. E sad, tata je grad je ostao, ali bojim se da mama bi nam mogla biti svekrva po najavama što se tiče financija. Ako se tko bori s financijama, onda su to umirovljenici. No tko razumije njihove potrebe, razumije, a tko ne, mora računati i na to da i umirovljenici također izlaze na izbore. Kako god bilo, treba reći kako je u novouređenom dnevnom boravku održana i konferencija europskog projekta Inicijativa za psihosocijalnu podršku, integraciju i edukaciju, u kojem kao partner Matici umirovljenika u projektu sudjeluje udruga Bjelovarski Slavu i Fakini. Kroz taj projekt je ukupno je prošlo oko 250 umirovljenika, znači različitih umirovljenika, sa preko 300 različitih aktivnosti. Što se tiče samih Slavuja, mi smo sudjelovali u dobrom dijelu toga jer mi se inače bavimo, kao što znate, u svom sastavu imamo tamburaški orkestar, imamo pjevački mješoviti zbor, imamo glumačku družinu, tako da često imamo nastupe, provodimo i provodili smo dakle i aktivnosti umirovljenika glede rekreacije, zdrave prehrane, rehabilitacije, bavljenja različitih djelatnostima, a sve u cilju prema statutu našem, recimo konkretno, da uključimo umirovljenike u društvene aktivnosti, da ih uključimo u zajednicu, da budu korisni članovi društva i da ih oslobodimo napetosti, stresa koji inače prati starije ljude. Projekt Inicijativa za psihosocijalnu podršku, integraciju i edukaciju vrijedan je 1.500.000 kuna
i financiran je u 100%-nom iznosu iz Europskog socijalnog fonda. Na Metalurškom fakultetu u Sisku održana je konstituirajuća sjednica Gospodarskog savjeta. Cilj osnivanja Gospodarskog savjeta je okupiti stručnjake iz područja znanosti i gospodarstva kako bi razmatrali važna pitanja iz područja djelatnosti fakulteta, visoko obrazovanje, znanost i suradnja s gospodarstvom. Zadaće Gospodarskog savjeta Metalurškog fakulteta uključuju stvaranje poticajnog okruženja na fakultetu, o suradnji s gospodarstvom te predlaganje aktivnosti u svrhu rješavanja njihovih potreba i njihovog dinamičnijeg razvoja. Naravno, to je inicijativa koja u nama budi se, rađa već dugi niz godina, obzirom da imamo čvrstu, tijesnu suradnju s gospodarstvom, a ovo je sad prilika da u stvari naglasimo važnost tog gospodarstva. Naravno, naša misija je obrazovati mlade ljude, znači davati im nova znanja, nove vještine, nove kompetencije, a sve za to isto gospodarstvo. Gospodarstvo od nas traži, stvara nove inicijative, postavlja zahtjeve prema novim suradnjama u smislu projekata, u smislu razvoja novih proizvoda i ovo je sad doista pravi trenutak za uspostavu tog istog gospodarskog savjeta. Cilj savjeta je i praćenje i predlaganje prilagodbi nastavnog programa trendovima tržišta rada i razvoja tehnologije, kao i poticanje razvijanja studijskih programa. Cilj tog gospodarskog savjeta svakako je naglasiti značaj metalske industrije. Te iste metalske industrije koja čini 18,3% industrijske proizvodnje Republike Hrvatske. A evo, u pandemijskoj 2020. godini imali smo 24% robnog izvoza. Potreba za stručnjacima metalske struke postoji pa i u Sisačkom ABS-u, koji trenutno zapošljava 173 radnika. Mi svakako pozdravljamo jednu ovakvu inicijativu, jer već, kako sam i ranije znao reći, imamo problema sa pronalaskom kvalificirane radne snage i jedna ovakva suradnja bi nam trebala u dogledno vrijeme donijeti jednu lakši i bolji izbor novih suradnika. Osnivanjem savjeta želi se stvoriti ozračje u društvu u kojem je znanost neizostavni čimbenik razvoja gospodarstva, kao i ostvariti suradnja s gospodarstvenim subjektima i lokalnom samoupravom u svrhu poticanja domaće i strane investicije, međunarodne suradnje i regionalnog razvoja. Srazmjer zapravo koji imamo između znanosti i obrazovanja i onda potreba tržišta rada treba naravno svesti uvijek na što uže i zaista onda i studente i učenike, u ovom slučaju naravno studente, pripremati za ono što ih očekuje na tržištu rada, a obrnuto i poslodavci naravno sve više animirati na to da moraju postati puno aktivniji u svim prilikama tražiti ne samo buduće suradnike u sebi, nego i davati svoj doprinos za ono što se danas događa na cjelokupno, ne samo na tržištu rada, nego i u poslovnoj zajednici. Gospodarski savjet kao savjetodavno tijelo bilo bi fokusirano na popularizaciju struke i privlačenje ljudskih resursa, zajedničke znanstveno-istraživačke i stručne projekte, te reviziju i poboljšanje nastavnog procesa. Povijesna udruga Moslavina na očuvanim ostacima utvrđenog srednjovjekovnog grada Jelengrada bogatim je programom proslavila svoju 20. godišnjicu. Velik broj posjetitelja uživao je u koncertu renesansnog ansambla te programu Kravat pukovnije u jedinstvenom ambijentu. Na očuvanim ostacima utvrđenog srednjovjekovnog grada Jelengrada povijesna udruga Moslavina bogatim je programom proslavila svoju 20. godišnjicu postojanja. Prilika je to bila da se prezentiraju rezultati rada udruge, koji su uglavnom vezani za čišćenje i održavanje, što je bio glavni preduvjet za početak arheoloških istraživanja. U sam grad niste mogli niti ući, on je bio kompletno zarašten. Tek nakon naše druge velike radne akcije smo shvatili o kojoj veličini utvrde se radi. Tokom godina, evo, stvari su se lijepo posložile, uspjeli smo svim našim tim zajedničkim snagama dovesti Jelengrad, evo, do njegovoga sjaja kakvog vidite i danas. Hrvatski restauratorski zavod počeo je 2009. godine sama istraživanja i od tad pa na ovamo, ja mislim da se može vidjeti golemi rezultat koji smo postigli, jer naime sve ovo što se može vidjeti danas je već i parcijalno konzervirano i restaurirano, te je naravno sve rađeno sa ciljem ne bili posjetitelji i gosti Jelengrada
mogli uživati u ovom prekrasnom srednjovjekovnom starom gradu. Izgledom podsjeća na tu kamenu lađu uz koju se veže i ta predaja uz Jelengrad, znači na vrh brda u Moslavini se nalazi ta kamena lađa. Zapravo čuvane su zidine u visini od 8 do 10 metara. Na temelju tih istraživanja može se potvrditi kako su ljudi oduvijek ovaj položaj cijenili, te su već u doba prapovijesti živjeli na njemu. Danas je izuzetno zanimljiv turistima, ali i lokalnom stanovništvu koje ga rado posjećuje. Ove godine smo nastavili jednu tradiciju koja je započeta prošle godine, to je da se određena događanja vežu za ovaj ambijent, budući da on specifičan i na neki način privlači i pažnju ljudi, a isto tako i pozornost i znatiželju turista. Koncert u ovom veličanstvenom prostoru u tom prilikom izveo je renesansni ansambl Marko Polo. A svoj je program izvela i Kravat Pukovnija. Imamo malo popularne renesansne glazbe koja paše u ovaj ambijent i malo te hrvatske baštine koja isto paše ovdje, jer evo ovdje se isto stvarala zapravo Hrvatska. Na poziv udruge došli smo iz Zagreba, pronijeli kravat od Zagreba do Jelengrada. Evo, nastojimo oživjeti ovaj grad povijesnim odorama, prije svega kravatom koju prenosimo Zagrebom, ali i cijelim svijetom, kao hrvatska laka konjica, ljudi koji su pronijeli kravatu u 17. stoljeću u Europu i u svijet. U godinama koje slijede planira se daljnje uređenje samog starog grada, ali i izgradnja vidikovca, kako bi ova lokacija bila što zanimljivija turistima, ali i lokalnom stanovništvu. Nastavit će se i organizacija raznovrsnih aktivnosti, kako bi utvrda oživjela, jer sudeći prema viđenom, ljudi rado dolaze i okušavaju se u njima. Rock'n'roll i dobro pivo idealni su sastojci za odličnu zabavu. To je prepoznala i općina Križ, koja je u suradnji s Križevačkom udrugom pivara i lokalnim proizvođačem piva organizirala Kriglfest. Manifestaciju koja je po treći put u središtu Križa okupila brojne poznavatelje, ali i ljubitelje kvalitetne kapljice. Odlična glazba, domaće pivo i dobro društvo. Svega toga protekle subote u Križu bilo u izobilju. Još jedan, treći po redu, Kriglfest, osim domaćih, oduševio je i goste. Evo ga, zašto voliš kraft piva? Zato što skupi su nego obične pive i imaju neka premium okus. U biti možemo reći da sam ovisan o kraft pivama, tako da evo, povukao sam skroz iz Zagreba do Križa, samo da bi mogao probati divne okuse ovoga kraja. Kako ti se sviđa na ovoj manifestaciji? Za sad je super, još i dan. Nadam se da će biti još bolje kad pane noć. Zašto si došla na Kriglfest? Pa danas smo imali puno radne akcije u kući i trebalo nam jedno dobar odmor nakon cijelog napornog dana. I došli smo poduprijeti tu domaće proizvode, domaće pivo i malo se proveseliti u obiteljskom okruženju, opušteno, malo slušati glazbu, plesati. Zašto volite kraft pivo? Ajoj, volim ja svakakva piva. Ja osobno volim degustirati svakakva piva. Ovdje su mi preporučili da je ovo domaće dobro, pa evo, došao sam probati. A okupljeni su mogli probati i pivo napravljeno baš u ovom živopisnom mjestu na rubu Zagrebačke županije. Miroslav Vuković je nakon nekoliko godina hobi pivarstva svoje ideje pretočio u posao. Drugačiji stil nego od lager piva komercijalnih, tako da drugčiji su okusi i stvarno bi mogli reći da pivo dajemo neku novu notu. Zašto ste se odlučili na domaću proizvodnju piva? Pa nakon 5 godina home brewinga vidio sam da je potražnja za... Prijatelji su tu govorili da je pivo jako dobro i rekao onda nakon nekog vremena ajmo se sad, izvježbali smo se i sad pokrenuli u... Evo ga, malu pivovaru nezavisno, pa ćemo vidjeti. Za proizvesti domaće pivo potrebno je puno znanja i truda, a svoje znanje sa zainteresiranima je na posebno organiziranom predavanju podijelio i predsjednik Križevačke udruge pivara. Domaću pivu prvo trebate imati volje, to je prvo. Informacije su sada dostupne na internetu, ali da skratite tu muku lutanja, pogrešaka i pokušaja, javite se u našu udrugu
Križevačku udrugu pivara i vi ćete dobiti sve informacije i znanje koje vam potrebno. Krigelfest organiziran je u suradnji Križevačke udruge pivara i općine Križ. Veselim se što je još jedan Krigelfest održava u Križu i vjerujem da ćemo zapravo svake godine sve više organizirati, odnosno potencirati i na još višem nivou organizirati ovakav tip manifestacije. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i prognozu vremena. Želim vam ugodnu večer.